Ok, dobar dan. Opet ja, javljam vam se iz juga Švedske. Nisam mislio da ću danas nešto snimat. Nekako je počeo šugav dan, hladno, smrzo se jutros, umjesto motora uzeo auto na posao. I tako, ali evo sad dok sam se vratio, stao vjetar, zasjelo neko sunce, lijepo i toplo. I rekao, ajde idem na filozofski teren da snimim još neki video. Ali onda sam se sjetio, jučer sam mijenjao svjetlo na autu i zaboravio sam staviti zaštitnu kapu na far. I sad moram otići to srediti na auto, pa ću skočiti na bicikl umjesto da igram košarku. Provozat ću se biciklom i malo filozofirat dok vozim bicikl i sređujem auto. Šta ćete, kad se nešto mora napraviti, mora se. Jel? Nema tu. I tako, znači, idem ja vozit i tema dana je sreća. Sreća. Šta je sreća? Kako biti sretan? Pa ja bih rekao, ako nađemo fokus, bit ćemo sretni. Ajde da to malo objasnim. Može li neko ko je onako vrlo strikt, kojeg doživljavate kao nekakvog stojka, može li on biti sretan? Da li je on sretan ili neko ko se stalno odcereka? To je sad pitanje. Ajmo početi s tim, što je glavni izvor naše sreće? Ja bih rekao, ako podijelimo na stvari koje su pod našom kontrolom i stvari koje nisu pod našom kontrolom, ako se fokusiramo na stvari koje su pod našom kontrolom i njih radimo ispravno, tu ćemo naći sreću. A ako dozvolimo da nas kontroliraju stvari koje nisu pod našom kontrolom, pa teško ćemo biti sretni. Jel? Sad ću to malo objasniti kako idemo dalje. Recimo, novac. Da li će nas novac usrećiti? Možda, spašava puno toga, rješava puno toga. Ali ako mi stalno želimo više i više novca, nećemo biti sretni. Znači, ako smo mi u stanju htjeti manje, biti zadovoljan s onim što imamo sada i ovdje, onda ćemo biti sretni. Znači, imati što više, ali htjeti što manje. U smislu da ti nešto fali. Ne kažem da ne treba biti ambiciodan, da se ne treba razvijati. To je zapravo, doći ću do toga da je razvoj samog sebe jedan, možda glavni razlog za sreću. To te ispunjuje, ali to je pod tvojom kontrolom. A da li ćeš dobiti povišicu, to ovisi o mnogo budala. Jeste, ovisi o tvom trudu. Ali ti ulažeš taj trud, nadaš se nekoj budućnosti, a u sadašnjosti si mizeran. A na kraju ne ovisi ništa o tebi. Jel? Znači, ono što hoću reći, važno za sreću je biti tu. Recimo, onaj COVID zatvor u koji su nas bacili je bila izvrsna prilika da se okrenemo sebi. Da pogledamo kroz prozor i ugledamo tu prirodu kojom smo okruženi i uživamo u njoj. Ta jednostavnost života koju smo imali. I sada budemo nesretni zbog toga što nam neko nešto ne da. Mi smo mogli biti sretni sa stvarima koje smo imali oko sebi. Recimo, drugi primjer. Veselimo se nekom godišnjem odmoru koji dolazi. Veselimo se Božiću koji dolazi. Opet nekakvoj budućnosti. Umjesto da smo sretni tu i sada. Zašto mi ne bi svaki dan bio ko godišnji? Da napravim da mi je svaki dan, svaki trenutak lijep i zadovoljan, da osjećam sreću. Evo, recimo, ja sam sad sretan vozeći ovaj bicikl. Ovaj prelijep dan iskoristio da skočim na bicikl, da se malo provezam. Super, dišem. Evo, da ne moram pričati još s vama o ovo i snimat, bio bi još sretniji. A rekao, malo ću se potruditi da vam prinesem te ideje za sreću. Ako nekom pomogne, to će vas usretiti. To će mene usretiti, a može vama pomoći. A to je još jedan razlog za sreću, znači osjeti se korisnim. Recimo, zašto su psi uvijek tako sretni i radosni? Pas stalno dođe i stalno hoće nešto da se radi. Želi biti koristan, želi donijeti loptu natrag kad mu baciš. Želi skupiti ovce, želi dobiti pohvalu. Želi uvijek biti tu za tebe, želi lajat da upozori na opasnost. Obavlja svoje dužnosti, osjeća se korisnim.
ima odgovornosti. Super. A ako je, znači, tajna sreće se može opisati jednom riječi, ja bih rekao to je fokus. Moći biti fokusiran na sada i ovdje. Biti koristan. Osjećati se korisnim. Recimo, ja sam se super osjećao ovdje u Švedskoj kad sam pokrenuo neki posao i kad sam onda se na taj neki način uključio u društvo ovdje. Počeo sam komunicirati s ljudima okolo, trebale mušterije, ovo ono, iako nisam bio nešto zainteresiran zapravo za njihove živote, ali čisto zbog posla sam se morao socijalno malo aktivirati. Ali to je zapravo postalo vrlo zanimljivo i udobno. Osjećao sam dosta sretan jer sam se na neki način spojio s tim ljudima. Osjetiš neki connection. I to je još jedan način, jedan recept za sreću, povezanost. Imati prijatelje, odnosi. Ili ljubavne vrste ili prijateljske vrste. Pa čak i samo poznanici. Ali jedan lijep, harmonični način življenja sa svojom okolinom. Znači harmonija i balans. Znači, fokusirati se na ono što je u našoj moći, a eliminirati ono što nas čini nesretnima. Kao što sam u jednoj drugoj epizodi pričao o Schopenhaueru koji je rekao da je sreća zapravo odsustvo boli. Znači riješi se stvari koje su ti nepotrebne, koje ti štete, koje nisu u tvojoj kontroli, koje ne možeš ništa napraviti s njima. Okreni se na ono na što možeš utjecati i onda to što možeš utjecati napravi pozitivnim. Jel? Imao sam tu sad još jednu dobru ideju, malo sam zaboravio. Nešto sam htio baš reći u vezi svega ovog sam zaboravio, a bilo je dobro. Možda ako se sjetim sad dok malo još procikliram. U međuvremenu, evo, uživajte sa mnom u ovom lijepom danu. Vidite vi ove boje, ovo plavetnilo neba, još uvijek zeleno, iako je, evo, kolovoz izlazi. Znači ljeto se završava, od ljeto vrlo rano prođe. A ja danas evo malo završio posao ranije, doduše otišao sam i ranije na posao. Pa evo da vam kažem, jučer sam ustao u 5, da kažem u subotu, prekjučer sam selio sina, vozio od Malmo do Jönköping, Hässleholm pa Malmo natrag, prevozili neki krevet. Stisli se u autu, koljena su mi bila do brade, bio sam ko ona peruanska mumija. Jesam ja fulao gdje sam ja trebao skrenuti? Mislim da jesam, zapričao sam se. Promašio svoj auto. Sad da ga nađem. Ko peruanska mumija se bio stisao, sav se ukočio. Ali donijeli mu taj krevet, iskacali ga tamo on ide na faks. Sad će nastaviti studirati, ja se vratio, odbacio svoju nečakinju od svog brata, neko drugo mjesto, vratio se kući, nešto s kćerkom, više ne znam šta je s njom bilo, isto neke stvari. I obavio sve te poslove, odmah sljedeći dan ustao sam u tu subotu još kad sam išao sa sinom, sam u 5 ujutro otišao u gym, malo da se razgibam. A onda dan kasnije, nedjelju, otišao do prijateljice, da ona se selila, nosili smo stvari, znači od 6 ujutro sam došao do nje, do 16:30, znači 10,5 sati smo nosili kutije, ormare, šarafio, zludio. S tim da bi se vratio kući, preuzeo ovaj jedan auto, imam te neki side rental biznis što radim, pa preuzeo to auto od mušterije, vidio da svjetlo ne radi, odmah promijenio svjetlo. Zapravo prije toga mi je i drugi auto došao natrag, pa sam i njega preuzeo. A kćerka nešto promašala autobus, pa sam nju skočio odvez na drugi autobus da stigne prijateljima, preuzeo taj drugi auto, promijenio svjetlo, vratio se kući, nahranio oca, otišao u gym nakon svega toga. U 10:30 išao spavat, jer u ponedjeljak moram rano na posao. Ovoj prijateljici isto crkla struja, pa obećao, ajde prije posla ću navratiti malo tu struju.
popraviti. Pa sam znači ustao u 4:30 da bi kod nje bio u 5:30, probao srediti tu struju, odbacio nju u 6:30 na posao, otišao ja na posao, završio, evo me sad snimam tu. I kako se osjećam? Super. Ja sam super koristan, osjećam da sam puno tog napravio, ne samo za druge. Ja kad tako radim te stvari osjećam da radim i za sebe. Jer na način kad uljepšavam svijet, život, okolinu svoju, bilo na to da pomažem ljudima, životinjama ili uređujem neke stvari, ja se dobro osjećam. Tako, mislim da je velika stvar za sreću biti koristan. To ti daje osjećaj vlastite vrijednosti. Sam pred sobom imaš osjećaj vrijednosti. Nije da tvoje shvaćanje samog sebe, vrijednosti samog sebe, ovisi o nekom drugom. Jel? Da ti treba potvrda tvog šefa ili tvog partnera da si ti nečem vrijedan. Ne. Ti znaš sam svoju vrijednost. Ti znaš sam koliko ulažeš na to da se razvijaš. Ja izgubio se, ne znam gdje sam auto parkirao. Kad pričam, vidite koliko nisam fokusiran. Tu prodajem neke fore kao treba se fokusirati, a onda se sam izgubim. Stvarno, malo teško ovako pričati, razmišljati, biti pametan i voziti po cesti. Znači što sam govorio, imaš stvari koje su pod tvojom kontrolom, ima stvari koje nisu pod tvojom kontrolom i one stvari koje imaš pod kontrolom napravi na najbolji mogući način i onda ćeš biti sretan. Znači ono što možeš kad radiš to čestito, pošteno, da možeš sam sebe potapšati po ramenu kako si to napravio. Kad si nešto iz toga naučio, kad si iz tih svojih radnji uljepšao svoju okolinu. To ti je razlog za sreću. A ne nekako ljenčarenje na suncu, na plaži, ispijanje nekakvih moskita ili sex on the beach ili ne znam kakve gluposti. Sve je to lijepo, ali sve to na kraju vidiš da nema nekog smisla. I recimo takve stvari našao sam ulicu. Takve stvari koje si priuštavaš, recimo da te čine sretnom nekakvim tim materijalnim da kažem razinama, to zapravo bude sve manje i manje vrijedno. Recimo, ja sam super bio sretan sa svojim prvim autom. Više nego sa ikom. Dobro, bio sam sretan i sa drugim, i sa trećim. Svaki auto neki bolji. Na kraju mi ti auti dosadili. Jel? Više mi to nije toliko nešto. Na kraju su svi oni isti. Znači, to su nekakvi ti momenti sreće koji se s vremenom smanjuju. Sve ti manje znači. Ali što više udišem zrak u nekoj prirodi punim plućima, što više sam svjestan koliko malo vremena imam na ovom svijetu i u ovom životu, koliko je svaki taj trenutak dragocjen, svaki udah je neponovljiv. I u svakom tom udahu nađem razloga za sreću. I taj udah ja mogu kontrolirati, drugi ne. Znači sad neko može reći, pa dobro, ajde, šta sad, tu sam došao do auta pa sam stao, to je moj auto tu, ovaj neki mali bijeli Peugeot 208, sam mijenjao svjetlo i zaboravio sam unutra poklopac vratiti kad sam mijenjao svjetlo. Ok, sad ćemo to srediti. Znači, ti mali trenuci sreće koji su svakodnevni. Znači, ako sam ja stalno sretan, stalno svjestan i prisutan, fokusiran i znam u svom životu cijeniti svaku sekundu, svaki udah i nalazim sreću u tome, ništa drugo mi ne treba. Ne trebaju mi tuđa odobravanja, ne trebaju mi tuđi novci. Ovaj skromni autić, igram se tu s njim, lijepo mi je, zabavlja me, veseli me.
srećem ljude koji dolaze kao mušterije neke, da iznajme auto. Zanimljivi likovi, ono, svakakvih ima. Zabavljam se u životu. Šta? Evo ovdje, ne znam, vidite, ovu sam poklopac sam zaboravio vratiti tu kad sam mijenjao svjetlo. Zato treba ubaciti. Vrlo je malo mjesta, treba imati ruke stvarno ko neki ginekolog, što ja srećom imam, pa mogu ubaciti sa svojim malim ručicama tu između fuseboxa i ostalih prčkarija. To ubaciti. Srećom nisam išao za ginekologe jer bi mi se ono što volim vjerojatno zgadilo od pretjeranog ekspozea. Evo, zaštićeno, nadam se da vlaga nije preko noći uništila. A ovo vam je 3-cilindrični motor, slab, ne ide nikako. Ali mali porez i to me veseli. Ok, gotovo. Auto sređen. Eto, toliko moji ljudi za danas. Ovo je jedno malo neobično javljanje, nije sa terena nego sa bicikla i uz auto. I do sljedećeg slušanja. Imam neke sam već serije snimio, ali nikako da ih montiram i pošaljem. A ovo možda sad zadnje s ovim lijepim vremenom, sad će Bog zna kako će sad vrijeme biti. Idem sad isto na godišnji, jeste, priznajem, veselio sam se godišnjem, ali ovoga nije da sam propuštao lijepe trenutke i ovako. Tako da ne sramim se reći da sam se veselio godišnjem odmoru. Znači idem sad na godišnji 2 tjedna, negdje gdje je sunce, ovdje će sad početi kiše, pa da malo još použivam u tome. Čućemo se, živi bili, vidimo se. Bok. Evo za epilog šta je bilo, došao tu kući i svratio malo, otac peca. Kućiš bolje, uživancija na suncu i evo ulaz. Jedna skuša. Nije puno, ali čovjeka veseli. Tako, zapetljala se struna, malo razmrsio, evo, opet korist neka. To sve super i lijepo.